nevjerojatno osvetničko neodgovorno jednog državnika. Mislim da je bolje trebao malo, prije nego što daje neke izjave, da malo očisti nos. Što daje izjave, mislim da je to da treba prije stalno je, vidio sam da je danas ovaj stalno ovaj šmrcao nešto, je li? Treba obrisati nos prije što daje izjave, to je krajnje neozbiljno što je on danas izgovorio uz imena. Dobro, rekao je... Krajnje neodgovorno. On izražava u hrvatsko pravosuđe njegova tvrdnja, izjava da su neki završili pred sudom, a da možda nisu bili krivi. To znači, to je poruka hrvatskom pravosuđu da je neke nedužne, nevine dovodilo pred sud ili osuđivalo, a njegova tvrdnja da bih možda ja trebao uporabiti to vrlo, da bih ja trebao možda odgovarati za neke zločine. Da, on priželjkuje ono što je JNA i vojno tužiteljstvo JNA protiv mene podiglo optužbe. Dakle, meni na istom tragu onome što meni priželjkuje, ono što priželjkuje i Beograd, JNA i Srbija. Žalosno i bijedno. Hoćete li vi pokrenuti taj opoziv? Ne, ja nisam govorio da ću ja pokrenuti opoziv. Ja sam govorio o tome da kada predsjednik Republike povredi Ustav, predsjednik Republike je vrhovni čuvar Ustava i zakonitosti. Svatko je dužan se držati Ustava. Ako Hrvatski sabor kao zakonodavac donese neki zakon, onda ga se i predsjednik Republike i svako treba pridržavati. Ne mora se s njime slagati, ali ne može ga ignorirati, ne može upućivati poziv građanima. To je bezvredni zakon, to je bezvredni papir. Vi sad s time to ignorirajte. Možda onda može Milanović za bilo koji zakon reći ja to ne priznajem, taj zakon koji je donio Hrvatski sabor, pa ljudi, nemojte se pokoravati tom zakonu. To je nešto skandalozno, nečuveno i neozbiljno od predsjednika Republike. Nečuveno bi bilo i neozbiljno od bilo kojega, bilo kojem tijelu vlasti. Može pojedinac imati mišljenje o nekom zakonu, bilo kako, ali zakon se treba poštivati i respektirati. A ne ga uspoređivati sa time kao sa nekim pravilnikom uljanoj repici. A recite, ne čini li se vama, kampanja službena još nije ni počela, već se toliko zakupljala i čak i ja bih rekla da je razina komuniciranja ipak pala na neke niske grane, je li vi mislite tako? Od strane HDZ-a nije pala na nikakve niske grane, nego je na vrlo pristojnoj razini. HDZ se napada beskrupulozno sa uvredljivim klevetničkim izjavama, a u to se u kampanju uključio i Milanović.